Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, gledate emisiju Vukovarska kronika i ovoga puta iz grada Vukovara donosimo vam samo dobre vijesti. Dobar je ovo poziv da ostanete s nama do kraja emisije. Grad Vukovar jedan je od rijetkih gradova u Hrvatskoj koji uistinu aktivno provodi mjere pronatalitetne politike i stalno zapravo radi na tome kako bi se povećao broj ljudi koji žive u gradu Vukovaru, koji upravo u gradu na Dunavu vide svoju egzistenciju i svoju budućnost. Dokazuje to gradu Vukovaru i stalno novim mjerama koje zapravo uvode i prvi u Hrvatskoj. Tako između ostaloga sada uvode aktivne mjere pronatalitetne politike kojima će pokrivati režijske troškove za obitelji sa troje i više djece starijih do 16 godina. Između ostalog, u Vukovaru je trenutno 100-tinjak takvih obitelji, a iz gradske uprave pozivaju sve obitelji da im se jave koji ispunjavaju uvjete kako bi im oni zapravo mogli sufinancirati troškove vode, struje i ostale režijske troškove. Demografska slika Hrvatske sve je poraznija, stanovništvo je sve starije, broj mladih obitelji je sve manji. Osjete to i na hrvatskom istoku, u gradu na Dunavu gotovo 30% stanovništva su umirovljenici. Vukovarska gradska uprava odlučila je aktivno se pozabaviti ovim gorućim pitanjem i stoga pokreću novu mjeru za ostvarivanje prava na naknadu za troškove stanovanja kućanstvima s troje ili više djece do 16 godina starosti. Na način da ćemo im pokriti režijske troškove stanovanja u iznosu do 6300 kuna na bazi godine dana. Ja ovom prigodom i pozdravljam mlade obitelji, roditelje, djecu koja su danas sa nama ovdje. Mjera je naprosto pozitivne prirode, pozitivne namjere, čisto da olakšamo mladim obiteljima za koje smatramo da se nalaze u jednoj kritičnoj fazi, kada zapravo imaju izrazito velike financijske potrebe. Svi znamo da djeca danas odgajati djecu da zahtijeva značajna novčana sredstva, da koštaju i vrtići i pelene i razno razne potrepštine koje su danas smatraju se normalnim društvenim standardom, od mobitela, kompjutera i tako dalje. Ovo je još jedna u nizu mjera kojima grad Vukovar podržava osnivanje i zadržavanje mladih i višečlanih obitelji. I naprosto smo htjeli u ovoj jednoj negativnoj atmosferi koja dominira i kroz medijski prostor i među građanima da pokušamo razbiti taj pesimizam sa ovakvom mjerom kako bi zapravo potaknuli obitelji na ostanak u svojim gradovima, kako bi im dali do znanja da su za opstanak gradova, općina i cijele države jako bitni i stoga smo se odlučili, kako sam i rekao uvodno, značajna sredstva iz gradskog proračuna zapravo usmjeriti upravo ka mladim obiteljima kako bi im olakšali ovu kritičnu fazu dok su djeca mala, dok imaju značajne potrebe, a istodobno i roditelji mladi tek započeli s profesionalnim karijerama, kako bi im evo njihov grad bio oslonac u životu i zapravo im olakšao ove početne godine njihovog obiteljskog života. Prema prvim procjenama u gradu Vukovaru živi 100-tinjak obitelji sa troje ili više djece do 16 godina starosti koji bi mogli biti korisnici ove mjere. Uistinu jedinstvena mjera u cijeloj Republici Hrvatskoj. Smatramo kao gradska uprava da su obitelji temelj našeg društva, a da su djeca definitivno naša budućnost. I odlučili smo se u ovom mandatnom razdoblju prioritet staviti upravo na obitelji sa više djece i na djecu vrtićkog uzrasta te osnovnoškolsku djecu, gdje grad Vukovar izdvaja značajna financijska sredstva. Za ovu jedinstvenu mjeru sufinanciranja troškova stanovanja u gradskom proračunu je osigurano 1 milijun kuna. Ono što je bitno napomenuti da korisnici mogu biti sve one obitelji bez obzira na visinu primanja. Korisnici Centra za socijalnu skrb su preko drugog zakona pokriveni s jednom sličnom mjerom, tako da evo slobodno se mogu prijaviti bez obzira na njihova primanja svi oni koji imaju troje ili više djece do 16. godine starosti. Nastojimo evo upravo na taj način pripomoći ovim mladim obiteljima, ja vjerujem potaknuti i nove obitelji na veći broj djece, što je najbitnije u ovom gradu trenutno. Osim toga, evo, moram reći da na godišnjoj razini grad Vukovar što za pronatalitetne mjere, što za druge socijalne mjere izdvaja oko 15 milijuna kuna svake godine, ali naglasak je upravo na ove najmlađe, tako da evo
od sufinanciranja vrtića, od jednokratnih pomoći za novorođenu djecu do ove nove mjere, do besplatnih udžbenika, bilježnica, preobuke. Mislimo da su definitivno jedinstven grad u Republici Hrvatskoj i nastavit ćemo u tom smjeru jer želimo upravo graditi svoju budućnost na njima i vjerujemo da će ostati u ovom gradu i da ćemo upravo imati što više ovakvih primjera. Evo, očekujemo, kao što je već rečeno, da će biti oko 100 ovih korisnika ove godine, a vjerujem na godinu i više. Ova mjera ne samo da je jedinstvena u gradu Vukovaru, to je mjera koju je grad Vukovar prvi uveo u cijeloj, dakle, Republici Hrvatskoj i koja će značajno doprinijeti pomoći kućanstvima sa troje i više djece. Prije nego se ova mjera krenula provoditi, Upravni odjel za društvene djelatnosti proveo je i anketu putem koje je prikupljao broj obitelji kako bi znao zapravo s koliko obitelji raspolažemo kroz ovu mjeru. Došli smo do jednog preliminarnog broja od 82. Vjerujemo da će se taj broj obitelji i povećavati nakon što ova mjera bude došla u javnost i nakon što bude, evo, putem vas i bolje prikazana tim obiteljima. Način ostvarivanja ovoga prava kroz ovu mjeru, dakle, obitelji su potrebne doći u Upravni odjel za društvene djelatnosti, ispuniti obrazac i donijeti određenu dokumentaciju. Ta dokumentacija obuhvaća osobnu iskaznicu kao dokaz o prebivalištu, dokaz o prihodima, dokaz o statusu stanovanja i preslike rodnih listova za djecu, te naravno ostalu dokumentaciju koliko to bude potrebno radi utvrđivanja njihovih prava. Što se tiče samih iznosa njihovih računa, odobravat će se naknada za troškove vode i odvodnje u iznosu do 100 kuna, naknada za troškove električne energije u iznosu do 200 kuna, naknada za troškove grijanja u iznosu do 300 kuna mjesečno, naknada za troškove plina također u iznosu do 300 kuna mjesečno, naknada za troškove odvoza kućnog otpada u iznosu do 50 kuna mjesečno i naknada za troškove ogrijeva jednom godišnje do 2100 kuna mjesečno, odnosno jednokratno će im biti isplaćeno kako bi i korisnici koji se griju na drva bili izjednačeni sa ostalim korisnicima koji se griju putem nekih drugih energenata. U obitelji Jovanović imaju 5 djece pa su ovu mjeru dočekali s odobravanjem. Ovo je jako dobra ideja i znači svakako svaka pomoć je dobro došla i hvala na ovome i gradu i gradonačelniku i mislim da bi svi gradovi trebali pokušati slijediti ovaj primjer. Od 5 djece čak je 4 školaraca, pa i ostale mjere Vukovarske gradske uprave usmjerene mladim obiteljima poput besplatnih udžbenika za osnovnu školu puno znače. Znači jako puno, kako da ne. Mislim, to je stvarno jedan od onako izdataka, bum, što bude na mjesecu da... Da, svakako je za svaku pohvalu. Ova mjera znači će nešto i za mladu obitelj Marinković. Od 3 djece jedno je školarac, a najmlađe 2 pohađa vrtić. Ujedno je jedan od većih troškova za ovu obitelj. Puno će olakšati, jer prvenstveno ovako puno para ode na režije, dok mi išta napravimo. Sve ode skoro na režije, tako da ovo puno pomaže. To je jedna velika mjera. Zaključeno je kako s obzirom da je jedna od većih stopa rizika od siromaštva u kategoriji kućanstva s uzdržavanom djecom zabilježena u kućanstvima s troje i više djece, grad Vukovar odlučio je pomoći takvim kućanstvima i time utjecati na smanjenje iseljavanja iz Republike Hrvatske. Maleni Uroš prva je beba rođena u gradu Vukovaru u 2018. godini, a upravo tim povodom posjetio ga je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava u rodilištu, gdje je njegove roditelje darivao sa 1500 kuna i sa prigodnim poklonima, u kojem se između ostaloga našao jedan zanimljiv mali body, odnosno benkica, sa hashtagom Volim Vukovar. Na ovaj način želi se zapravo potaknuti mlade obitelji da se što češće odlučuju zapravo na prinove u svojim obiteljima, a isti poklon kao i Uroš dobila je malena Katja. Malena Katja je posljednja Vukovarka koja je na najbolji mogući način zaključila 2017. godinu u gradu Vukovaru. Inače, u gradu Vukovaru, iako često volimo isticati istok Hrvatske po negativnoj demografskoj slici, činjenice u Vukovaru, u vukovarskom rodilištu su malo ipak drugačije. Dakle, već posljednjih 10 godina oni imaju stalan broj poroda, negdje oko 400 beba se rodi svake godine u Vukovaru, što dokazuje da je Vukovar zapravo svijetli primjer u ovom dijelu Hrvatske. Maleni Uroš svojim rođenjem na najbolji način označio početak nove godine u Vukovaru. U obitelji Radišić on je već druga beba. Moraju biti prvi Vukovarac, nema.
Da, malo je prije termina, je li? I sve da. Da, sve u redu. I s njim i sa mnom, da. Uroša i njegovu mamu posjetio i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava, te još jednom potvrdio koliko u Vukovaru ulažu u mlade obitelji. Evo je najljepši mogući ulaz u svaku novu godinu posjetiti vukovarsku bolnicu, odjel rodilišta, vidjeti novorođene i posjetiti novorođene Vukovarce, odnosno zadnje rođenog u protekloj godini i prvorođenog u ovoj novoj godini. I stvarno je zadovoljstvo vidjeti da su i prije svega djeca i majke dobro, ali jednako tako je zadovoljstvo i vidjeti da su stvarno da borave u jednim vrhunskim uvjetima koje pruža Vukovarska bolnica, što evo svjedoči ozračju u kojem smo bili, gdje stvarno vlada jedan spokoj, mir, sreća, gdje su stvarno i majke i bebe, vidi se da su smješteni onako kako treba biti, primjeni onako kako treba biti, da imaju svoj mir. A uz to kad dodamo i vijest da bilježimo evo povećanje broja rođene djece u odnosu na proteklu godinu, onda je to stvarno jedan izuzetno dobar ulazak u novu godinu. Porođene naknade grad Vukovar svake godine evo, povećava? Svake godine evo, osiguravamo i povećavamo i trudimo se i svim mladim obiteljima, a tako i putem novorođene djece pomoći davati što je moguće veće poticaje. Osigurati i olakšati im život u gradu Vukovaru, a nekako i vezati ih za grad i razviti tu ljubav od malena, tako da smo, evo, mislim da ste i uvatili u kadrove prvi put i poklonili, kako kažu, benkice popularno za djecu sa natpisom Volim Vukovar. 2018. Vukovar započinje i sa novim mjerama pronatalitetne politike. To smo, koliko imamo informaciju, za pohvalit se prvi grad u Hrvatskoj koji je uveo takvu jednu mjeru, znači upravo kako ste i rekli, za djecu, odnosno za obitelji sa troje i više djece do 16. godine, grad Vukovar osigurava novčana sredstva za pokrivanje režijskih troškova stanovanja. Gradonačelnik Penava obišao i malenu Katju, koja je posljednje rođena beba u Vukovaru u 2017. a mladoj obitelji Mandarić ovo je prvo dijete. Odlično. Porod, evo, prvorotkinja sam, u 3 sata smo sve završili, tako da mame će znati kako je to prošlo. Znači, prvo vam je dijete u Vukovaru? Da, da. Jel ste puno vagali, ne znam, kad ste razmišljali o djetetu? Danas se sve kasnije djeca rađaju, sve se manje rađaju, kako je to bilo kod vas? Nisam puno vagala, sve nekako išlo svojim tijekom, to smo htjeli i evo, radovali smo se tome, nema tu puno vaganja. Vjenčali se i redi na bebu, ne. Inače, prva beba u Vukovaru se rodila ubrzo nakon ponoći. Mama Nikolina rođena je Vukovarka, no sada živi u Bošnjacima. Pa to je bilo pola sata poslije ponoći sam rodila. Iznenada nam je došlo u slavlju, ali u slavlju smo malo. U bolnici. Posljednjih 10 godina Vukovarsko rodilište je primjer pozitivne demografske slike, jer je broj poroda stalan. Tijekom zadnjih 7-8 godina koliko radimo u ovoj bolnici, nekakav broj poroda se drži oko tog broja, oko 400 poroda godišnje. Znači, ništa nije puno više, nije manje, kako sam već rekao. Dobro da se taj trend ostao isti s obzirom na ove prilike koje imamo trenutno u Hrvatskoj što se tiče nataliteta i iseljavanja. Prije svega želim svim građanima grada Vukovara sretnu, uspješnu novu godinu sa puno zdravlja, sreće i uspjeha. Želimo vam da što manje koristite naše usluge, osim u preventivnim pregledima na koje vas potičem. Evo, zaista su nam ovo sretni dani jer posjećujemo novorođene bebe kojih je sve više, tako da svake godine oko 1-5% imamo više unazad 10 godina od kad zapravo stalno gledamo kako idu ti podaci i možemo biti zadovoljni jer smo jedno od rijetkih rodilišta koji nema pad poroda unazad nekoliko godina, nego porast. Tako da evo poruka svim mladima da dođu živjeti u Vukovar. Vukovar je danas mjesto gdje se lijepo i mirno živi. I evo, mi u bolnici se trudimo da svi koji dođu imaju punu podršku od nas.
Dodatnu nadu u bolje sutra u Vukovaru, osim broja beba, budi i optimizam novopečenih roditelja. Za posao se nadam da će me čekati, da će biti, tako da samim time će biti budućnost za moje dijete u ovom gradu, sigurno, da. 2017. u Vukovarskom rodilištu rođeno je 392 bebe, od čega 217 curica. Inače, grad Vukovar obitelji za svako prvo dijete daruje sa 1000, za drugo sa 2000, a za treće sa 5000 kuna naknade. Nezaposlenost je u Hrvatskoj trenutno jedan od najvećih problema, a ista je situacija i u cijeloj Slavoniji, zbog čega se provodi jedan od trenutno najvećih projekata Europskog socijalnog fonda Zaželi, a kojim se zapravo želi potaknuti zapošljavanje posebice ranjivih skupina, kao što su to između ostaloga žene starije od 50 godina. Cilj ovog projekta je zaposliti više od 4000 žena, a između ostaloga to će omogućiti i 18 potpisanih ugovora u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Svečanom primopredajom 18 novih ugovora u Palači Srijem nastavljena je realizacija velikog projekta Zaželi, trenutno najveći kojeg financira Europski socijalni fond, a provodi ga Ministarstvo rada i mirovinskog sustava. Program Zaželi je program za zapošljavanje žena, gdje s jedne strane želimo zaposliti preko 4000 žena u ruralnom području, koji će pomagati preko 16000 starih kućanstava. Do sada smo u Osijeku smo potpisali 150 milijuna kuna ugovora, imali smo jednu u Zagrebu, a simbolično smo danas došli upravo u Vukovarsko-srijemsku županiju, u grad Vukovar. Ukupno je do sada potpisano 75 ugovora vrijednosti 260 milijuna kuna, od čega me stvarno veseli i čestitke županu i gradonačelniku da je 29 ugovora, odnosno 106 milijuna kuna, ide za zapošljavanje žena u Vukovarsko-srijemsku županiju. Cilj je cijelog projekta upravo s jedne strane poticati zapošljavanje i ostanak tih žena u Slavoniji, ne samo Slavoniji, već i Dalmatinski Zagori i cijelo ruralnim područjima Hrvatske, a s druge strane cilj je osigurati pomoć našim starijim kućanstvima koji će imati od toga itekakve koristi. Rekordnih 29 ugovora vrijednih 106 milijuna kuna potpisano je s udrugama i jedinicama lokalne samouprave iz Vukovarsko-srijemske županije. Projekat koji rješava i zapošljavanje onih najtežih skupina, žena 50 i više godina, a isto tako i pomoć onima kojima je najpotrebnije. Zahvala i na cijelom programu i za ovu godinu koji se priprema, a evo mi smo dokazali i pokazali da možemo i jedinice lokalne samouprave i naše agencije pripremati sve projekte i pripremiti se jako dobro za projekt Slavonija. Mi želimo da druga ministarstva, drugi ministri što prije raspišu natječaje. Mi ćemo spremni s projektima kandidirati se i ostvariti boljitak za naš kraj. I ovaj program pokazuje da nismo čekali, nego smo čekali samo natječaje. Čekamo i buduće natječaje i bilježimo se sa štovanjem ministra za budućnost. Od 106 milijuna kuna namijenjenih Vukovarsko-srijemskoj županiji, najveći dio sredstava utrošit će se na zapošljavanje žena grada Vukovara. 7,5 milijuna kuna, grad koji je najviše povukao sredstava u Vukovarsko-srijemskoj županiji i četvrti u državi. Projekt na kojem će biti uposleno 50 žena podijeljenih na 300 korisnika. Jedan izvrstan projekt kojega, evo, zahvaljujući ministru Paviću, Ministarstvu rada i mirovinskog sustava, njegovim suradnicima, ulazimo i zapravo pogađamo upravo one najpotrebitije, znači najteže upošljive osobe, žene starije životne dobi, slabijeg obrazovnog statusa, znači uvjet je i najviša prihvatljiva stručna sprema je srednja stručna sprema i kako je i ministar rekao, jedan sveobuhvatan projekt koji ide od edukacije korisnica u iznosu do 7000 kuna, čak i sredstava za kupovinu bicikla 1500 kuna, 200 kuna po korisniku, znači ovih 300 korisnika za grad Vukovar, odnosno puno veći broj za cijelu županiju, gdje će dobiti na mjesečnoj bazi potrepštine i nakon toga još plaćanje troškova prijevoza i za edukaciju i za odlazak na mjesto rada. Znači doista jedan hvale vrijedan projekt i sa ovakvom suradnjom, sa ovako kvalitetnim projektima i ljudima koji stoje iza njih, doista nije problem povući ovolike milijune u naše gradove i općine.
Projekt je na 2 godine, dakle tih 4000 žena će u Hrvatskoj imati zaposlit će se na 2 godine, moći će iskoristiti 7000 kuna za obrazovanje, a ta starija kućanstva koja će im pomagati imat će 200 kuna mjesečno kućanske potrepština upravo za to. Ovo je najveći i najbrži projekt unutar Europskog socijalnog fonda. Dobre su to vijesti, kako za najteže zapošljivu skupinu, tako i za socijalno najugroženiju populaciju, no ne i jedine, jer u Ministarstvu rada i mirovinskog sustava već pripremaju novi veliki projekt. Zapošljavanje dodatnog osoblja u vrtićima vrijedan 300 milijuna kuna kojim želimo zaposliti jedno 700 osoba u dječjim vrtićima kako bi osigurali kao demografsku mjeru dvosmjenski rad što većeg broja vrtića u Hrvatskoj, s jedne strane zaposlili osobe, a s druge strane osigurali roditeljima skrb u vrtićima. Ove godine ćemo lansirati takav projekt i vjerujem da krajem godine, odnosno jesen, možemo očekivati prve ugovore unutar te sheme. Hrvatska danas broji oko 190 tisuća nezaposlenih osoba, pa se zapošljavanje 4000 žena starijih od 50 godina čini kao kap u moru, no iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje tvrde kako bi se u 2018. broj nezaposlenih mogao značajnije smanjiti. Ovo je poseban projekt koji provodi Ministarstvo rada i mirovinskog sustava, a drugi projekti se vode kroz mjere aktivne politike zapošljavanja, upravo je i Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, a temeljem smjernica Vlade Republike Hrvatske o zapošljavanju, donijeli mjere aktivne politike zapošljavanja i kroz te mjere ovoga provodimo i ciljane mjere prema kako i ženama, tako i svim nezaposlenim osobama. Ovdje bih istaknuo da trenutno provodimo mjere aktivne politike zapošljavanja obrazovanja. Krenut ćemo uskoro sa provođenjem mjera za pripravništvo i stručno osposobljavanje na radnom mjestu bez zasnivanja radnog odnosa i osposobljavanje na radnom mjestu za poznatog poslodavca. Tako da bih se ovom prilikom i pozvao i sve i nezaposlene i poslodavce da se jave u urede Hrvatskog zavoda za zapošljavanje našim savjetnicima kako bi svi zajedno ovoga mogli što kvalitetnije i na bolji način provesti mjere aktivne politike zapošljavanja, a za koje je u ovoj godini osigurano 1.600.000.000 kuna. Za navedene mjere već je osigurano 1.600.000.000 proračunskih kuna, a najviše koristi upravo bi mogao imati istok Hrvatske, jer slavonske županije prednjače u dvije kategorije, nezaposlenosti te posljedično iseljavanju. Međunarodni olimpijski odbor dodijelio je priznanje Sport bez granica zajednici športova Vukovarsko-srijemske županije, između ostaloga zbog dobre organiziranosti i zbog doprinosa koji oni imaju za lokalnu zajednicu, a koji je posebice bio vidljiv u vremenu nakon mirne reintegracije kada se obnovila cijela sportska infrastruktura na području Vukovarsko-srijemske županije, no i nakon katastrofalnih poplava kada su se potrudili da zapravo svi sportski objekti na tom području budu u potpunosti obnovljeni do u funkciju. Županijski savez sportova Vukovarsko-srijemske županije perjanica je sporta na lokalnoj razini u cijeloj zemlji. Posebno su se istaknuli u vrijeme mirne reintegracije od samog završetka rata u Hrvatskoj, te su pomogli u obnovi i izgradnji sportske infrastrukture nakon katastrofalnih poplava u Cvelferiji. Sada im je za njihov trud stiglo i službeno priznanje. Županijski savez sportova Vukovarsko-srijemske županije za svoje dugogodišnje djelovanje od samoga osnutka pa do danas proveo mnoge programe Hrvatskog olimpijskog odbora, mnoge programe nadležnog ministarstva i shodno tome u svim tim programima ostvarili smo iznimne rezultate, okupili veliki broj djece zajedno sa našim partnerima. Naravno i Hrvatski olimpijski odbor i Međunarodni olimpijski odbor su prepoznali taj naš trud za sve ove godine rada u lokalnom sportu, što je vrlo bitno naglasiti, i dobili smo ovaj trofej, dakle Sport bez granica. Veliko je ovo priznanje koje ga je do sada jedino dobila zajednica sportova Zagrebačke županije. Tu dugo godina oni kvalitetno rade, ali evo sad to je potvrđeno tom nagradom olimpijskog odbora, a mogu reći o svih ovih godina savez sportova radi dobro i pogotovo sad su pokazali gdje se mogu koristiti europski fondovi, pripremaju projekte, realizira se, iako malo financijskih sredstava ima na nivou županije, mi smo tu dosta oslabljeni, ali ja uvijek kažem da imamo najviše sportaša. I zato veliko priznanje sa moje strane njima i ja ću ih potvrdavati i dalje u budući.
Na području Vukovarsko-srijemske županije trenutno ima 524 sportske udruge koje ostvaruju vrhunske sportske rezultate. S obzirom na mogućnosti financijske, materijalne, naša županija ima izvanredne, izvrsne sportske rezultate koji su dakako ispred onog što mi financiramo. Nažalost, mi imamo sredstava toliko koliko imamo. Županija doista daje sve od sebe, imamo razumijevanja župana koji je sportaš. Imamo grad Vukovar koji jako puno izdvaja za sport, grad Vinkovce koji izdvaja za sport i ostale gradove na području županije koje u skladu sa svojim mogućnostima izdvajaju. I s obzirom na te ograničene financijske mogućnosti, mislim da su rezultati izvanredni. Inače, Županijski savez sportova Vukovarsko-srijemske županije posebno je istaknut i zbog projekata socijalne uključenosti pripadnika različitih zajednica. U ovom izdanju toliko u emisiji Vukovarska kronika. Novi susret zakazujemo vam točno za tjedan dana. Pozivamo vas da uz program Osječke televizije ostanete već nakon odjavne špice. Lijep vam pozdrav!